predsjedniče Vlade Republike Hrvatske. Dani koji slijede za Vukovar i Vukovarce posebno su teški i emotivni. Podsjećam da je zakonom o proglašenju Vukovara mjestom posebnog domovinskog pijeteta Vukovar dobio poseban status čak i u pravnom smislu. Upravo stoga apeliram na vas kao predsjednika Vlade Republike Hrvatske da u sljedećih nekoliko dana koji su pred nama spriječite bilo kakve aktivnosti koje narušavaju dignitet i istinu o domovinskom ratu. Motivira nas isključivo politički i to s ciljem da se unese nemir i pokaže da čak niti zakonom nismo uspjeli zaštititi Vukovar od pokušaja relativizacije povijesnih činjenica Republiku Hrvatsku. Stoga se nikako ne mogu pomiriti sa činjenicom da ista država koja donosi zakon o proglašenju Vukovara mjestom posebnog domovinskog pijeteta na ovaj način vrijeđa spomen na žrtve Vukovara. Apeliram na vas da zauzmete čvrst i odlučan stav po ovom pitanju i u duhu zakona o proglašenju Vukovara mjestom posebnog domovinskog pijeteta spriječite bilo kakve političke ili druge aktivnosti koje vrijeđaju Vukovar kao mjesto posebnog domovinskog pijeteta i relativiziraju povijesne činjenice, posebice u danima koji su pred nama. Bez obzira na to je li organizator takvog događaja politička stranka, udruga ili pojedinac, postoji čvrsto uporište u zakonu da se takvi performansi spriječe i da se u Vukovaru u punom smislu osigura status kojemu je zajamčen zakonom. 18., 18., 19. i 20. 11. su dani, 17. 11. je za nas veliki petak. Kršćani i katolici znaju što je veliki petak. Prema tome, ovake performanse koje se događaju iz godine u godinu, poručujemo da više nećemo dopustiti. Ovo je zadnja godina, na kulturan, na lijep način, gradonačelnik Penava je poslao poruku premijeru, postoji zakon koji je donijela njegova vlada o Vukovaru, mjestu posebnog pijeteta, i više ovo trpiti nećemo. Pijetić Kitara, Srbin koji je živio s nama, Vukovarac, koji se borio s nama na sajmištu, je ubijen poslije pada grada, se vratio, pošto su ga pustili što je Srbin, vratio se u grad Vukovar, ubili su ga 92. godine u prvom mjesecu, zavezali su ga za špagu 100 metara dalje, ovdje na ušću Vuke u Dunav i ostavili su ga tako da bude danima. Jel gospodin Pupovac, kad baca ovaj vijenac u Dunav, jel misli na Gorana Kitića Kitaru? Jažu ime i prezime, kad vam dođe tu i baci vijenac, što ih ne pitate, ime i prezime ljudi koji su ubijeni. Ja ću vam reći imena i prezimena 262 ranjenika koja su ubijena na Ovčari, reću vam 2717 imena po imence ljudi koji su ubijeni u Vukovaru, prema tome bacat vijenac, a ne reći ime kome bacate, znači da se radi o laži. Dosta je njihovih laži i s ovim današnjim njegovim performansom je kraj što se tiče Vukovara i Vukovaraca. Evo, neka vašeg naroda i 4.7. ja ću vam reći. Da. Je li tako? Tako je. Je. Sa puškama u ruci u civilnoj odori. Ne, ovo su bili civili u Vukovaru. Gospođo, evo, pitam vas konkretno za Zdenka Pajića. Ja vam konkretno odgovaram. Civili koji su se 4.7. borili u ulicama Kozaračka, Lička, Stara Banijska, Nova Banijska, Slavonska su imali puške u rukama koje je JNA podijelila krajem 90. godine. Prema tome, bio sam u toj akciji, točno znam o čem govorim, a bojim se da vi ne znate o čem govorite. Svaka srpska kuća je imala oružje od JNA koje je podijeljeno 90. godine. Ko je imao pušku u ruci nije civil. Mogao je odjeću imati kakvu god je na sebi imao. Masa Vukovaraca koja je branila ovaj grad do pada grada bila je u civilu, ali imala je pušku u ruci. Nije to bio civil, to je bio hrvatski branitelj. Prema tome... Pa to... ko je odveo gospodina? Možda će gospodin Josić znati iz bolnice. Vrlo rado će vam gospodin Josić. Nek kaže. Gospođo, mi ovdje pričamo, gospođo, samo malo vas. Ovo je predsjednica, nije ovo razgovor vaš. Ako imate ime... Prema tome on može doći u 7. mjesecu, može doći u 8. mjesecu i baciti vijenac i reći ovo je za žrtve u Vukovaru. Ali 17. i 11. ne može reći da je to za civilne žrtve u gradu Vukovaru. Dobro, evo sad jedno Hvala. Pitanje. Postati. Vukovar se znao uvijek oduprijeti. 91. godine, vi jako to dobro znate, odupro se i nelegalnim pločama koje su postavljene sa krivotvorenim popisom stanovništva iz 2010. godine, pa je rekao onima koji su nametnuli ploče, nećete biti u koloni sjećanja. Nemojte nas svim dozvoljenim sredstvima, a dozvoljeni sredstvo je i prosvjet.
To je dozvoljeno, legitimno. Mi smo zato borili, gospođo draga, 91. Da, godine. Da, zašto se vi meni obraćate, demokrat... nisam vam ja Pupovac. Pa vi mi postavljate pitanje, vama se i obraćam. Pa vi ste rekli mom narod, ovo... vi znate ko sam ja i šta sam. Znam ja, vrlo dobro ko ste. Vi ko što vi što znate što sam ja i to je u redu. Pa dobro, vi ste javna ličnost, vi ste političar. Prema tome, znaćemo se mi postaviti, nemojte vi voditi našu brigu, vrlo, vrlo dobro ćemo se mi znati postaviti na legalan, legitiman način koji zakone Republike Hrvatske propisuju.